Privatni smještaj u Hrvatskoj treba brandirati kao izvorno hrvatsko domaćinstvo u kojem će se koristiti izvorni hrvatski proizvodi. To je glavna tema o kojoj se raspravlja na trećem forumu obiteljskog smještaja. Cilj foruma obiteljskog smještaja je educirati i okupiti pružatelje ugostiteljskih usluga u domaćinstvu te ih umrežiti s hrvatskim proizvođačima i dobavljačima proizvoda i usluga za obiteljski smještaj. Odlučili smo spojiti u biti forum obiteljskog smještaja sa akcijom Kupujmo Hrvatsko, hrvatski proizvod za hrvatski turizam. Vjerujem da svi ovdje znate, to je akcija koju komora potiče već dugi niz godina, od prošle godine je doživjela inačicu vezano za turizam, a sad će biti inačica od inačice, dakle specijalizirana za obiteljski smještaj. Dakle, očekujemo da svi izlagači koji će biti tamo, koji će moći ponuditi svoje proizvode i usluge, mahom domaći jer to i preferiramo, ne smijem glasno reći, ali nema Europske komisije trenutno, želimo da oni ponude one svoje proizvode i usluge koji mogu biti od koristi našim pružateljima usluga u domaćinstvu, ali svi ostali mikropoduzetnicima koji su vezani u tu branšu. U obiteljskom smještaju trenutno se nalazi 81 tisuća domaćinstava, te 300 tisuća ljudi koji od te djelatnosti ili uz tu djelatnost žive i koja je postala osnova njihova socijalnog standarda. S druge strane, u tim obiteljima su stasale nove generacije mladih ljudi, neki su i ovdje danas sa nama, koji gledaju svoju priliku i očekuju od hrvatske vlasti da im pruži tu priliku da ostanu u Hrvatskoj, da na temeljima onoga što su stvorili njihovi roditelji i djedovi osiguraju sebi i svoju obitelj egzistenciju. Ili da kupe nepovratnu kartu za inozemstvo. Dakle, ono što mi želimo naglasiti, da je pitanje svih pitanja, ne to što je Nedo Pinezić zgodan čovjek sa lijepom bradom pa ga citiraju i slikaju novinari, što nije istina, naravno, šalim se, nego je važno to da smo mi do jučer bili nevidljivi, nepostojeći i samo odlazeći iz ove države i vijest u novinama sa autobusnih perona. A upravo kroz forum obiteljskog smještaja želimo pokazati da smo itekako aktivni u doprinosu ekonomskoj i socijalnoj stabilnosti Republike Hrvatske. Privatni iznajmljivači svojom imovinom koju su stekli cjeloživotnim ulaganjem osiguravaju egzistenciju sebi i svojim obiteljima, ali pružaju mogućnosti drugima za dodatno zapošljavanje. Kako bi se iznajmljivačima u domaćinstvu omogućilo što lakše poslovanje, na forumu obiteljskog smještaja, među ostalima, bit će riječi o smanjenju parafiskalnih nameta u ugostiteljstvu i turizmu, te pokretanju inicijative za izmjenu zakona o autorskom pravu i srodnim pravima.